Našoj domovini, braćo, trebaju političari koji će se žrtvovati za nju, koji će joj služiti. Domovina se voli služenjem njoj. Domovina se voli tako što joj se uvijek i svugdje bude koristan. Kakva je to služba našoj zemlji kad se naplaćuje, i to ne tako malo, za odvojeni život? Ko će, braćo, šehidskoj djeci platiti odvojeni život od njihovih očeva? Ko će platiti bosanskom čovjeku odvojeni život od porodice, jer bijaše primoran otići daleko kako bi zaradio sebi i porodici svojoj, jer nikomu ne afirmisa selo, nikomu ne pomože da oživi njivu i livadu, da nastani opet svoju oranicu i pašnjak. Zato su nam mnoge sobe naše domovine, koja se Bosna zove, prazne, a slaba je kuća. Nesigurna je kuća u kojoj stanovnika nema. Vas, što nam domovinom upravljate od općine do države, molimo, ništa nam o ljubavi prema domovini nemojte govoriti. Da je volite, pokažite. Siđite među ovaj narod kojem ste na čelu i sigurni budite da ovaj narod zemlju svoju voli. Čeka na vas da s njim u isti saf stanete kako bi nam i zemlja konačno sretna bila. Našoj domovini treba pravda. Svi se trebamo angažirati da one koji nepravedno postupaju budu onemogućeni. Našoj domovini treba poštenje. Svi se trebamo angažirati, jer tako se ljubi domovina, da onemogućimo one koji su nepošteni i korumpirani da upravljaju našom zemljom, da se nalaze u preduzećima javnim gdje samo štetu vama, nama, djeci našoj, budućnosti našoj nanose. Našoj domovini treba naše zajedništvo, ljubav naša međusobna. Ne smijemo dopustiti da nas oni koji imaju samo pred sobom svoj lični interes dijele po političkim strankama i opcijama, okreću jedne protiv drugih. Zamislite da u kući žive braća i ne mogu se dogovoriti da promijenu popucale crijepove na krovu. Svi smo braća. Nevažno je iz koje si političke partije sjeo u to općinsko vijeće, ove rupe na putu svima smetaju. Promijenite crepove na krovu, svi ćemo propasti kad nam kuća upane. Domovina se, braćo, voli djelom. Ljubav prema domovini je sastavni dio vjerovanja. Zato ćemo se mi kao vjernici svaki dan pitati kako danas mogu biti koristan mojoj zemlji, jer ta korisnost njoj potvrda je vjerovanja mog. Uzvišeni Bože, pomozi nam da postanemo svjesni da se ne živi od, već za domovinu. Amin. Ela in ahsenel kelami ve ablagan nizam.